Vlada, odnosno načelnik, gradonačelnik, župan utvrđuje prijedlog proračuna i podnosi ga Saboru, odnosno predstavničkom tijelu na donošenje do 15. studenog tekuće godine. U istom zakonu pod prekršajnim odredbama članak 156 navodi se idući. Novčanom kaznom u iznosu od 10.000 do 50.000 kuna kaznit će se prekršajno odgovorna osoba ako se prijedlog proračuna ne podnese Saboru, odnosno predstavničkom tijelu do 15. studenog tekuće godine. Zakon o lokalnoj, područnoj, regionalnoj samoupravi u članku 69a navodi sljedeće. Ako općinski načelnik, gradonačelnik, odnosno župan ne predloži proračun predstavničkom tijelu ili povuče prijedlog glasovanja o proračunu u cjelini te ne predloži novi prijedlog proračuna u roku koji omogućuje njegovo donošenje, Vlada Republike Hrvatske će na prijedlog tijela državne uprave nadležnog za lokalnu i područnu regionalnu samoupravu razriješiti općinskog načelnika, gradonačelnika, odnosno župana i njihovog zamjenika koji je izabran zajedno s njim. Zakon o lokalnoj i područnoj regionalnoj samoupravi članak 34 kaže: predsjednik predstavničkog tijela saziva sjednice predstavničkog tijela po potrebi, a najmanje jednom u 3 mjeseca. Zakon o proračunu, članak 11 kaže: u proračunu, financijskim planovima i financijskim izvještajima iznosi se iskazuju u službenoj valuti Republike Hrvatske euro i to od 1. siječnja 2023. godine. Ovo je proračun općine Seget, dokument koji smo mi dobili. Dobar dio je izražen isključivo u kunama. Ovo je ono što mi mislimo o tom proračunu i što mislimo o načinu kako se vlada općinom Seget. I ono što je najžalosnije cijelo u ovoj priči, Ivo Sorić je trebao biti razriješen, ali nije. Iz kojeg razloga? Pa mi pretpostavljamo zato jer je član HDZ-a. Ministarstvo financija 16. studenog u ranim jutarnjim satima dobilo je naš mail u kojem jasno govorimo: proračun nismo dobili na vrijeme. 40 dana nakon odgovora nema. Dakle, nas zanima isključivo je li proračun ili nije proračun u skladu sa zakonom. Poslali smo poziv vama medijima i hvala vam što ste došli. Poslali smo poziv svim saborskim zastupnicima i ovom prilikom zahvaljujemo Katarini Peović i Nikoli Grmoj što su nas došli podržati. Puno zakona je prekršeno. Ono što mi tražimo je da Ministarstvo financija, odnosno Ministarstvo uprave, jedni i drugi su dobili mail, upute vladi odluku da se u Seget dovede povjerenik i da se raspišu izbori. Dakle, sam proračun kao proračun donesen je protuzakonit. 91. dan je sazvana sjednica. Na toj sjednici prekršen je poslovnik. Dok smo mi čitali ove zakone koje sam ja upravo pročitao, predsjednik vijeća je nastavio sjednicu kao da nas nema, nitko od nas nije udaljen. Dakle, Ustav je u stvari prekršen. I što Ministarstvo financija radi? Ministarstvo financija šuti. A glavni razlog zašto je ovaj već sad isparani proračun zakasnio je zato što je Vinko Zulin, tadašnji, odnosno on je i dalje načelnik, ne može se zavaravati, bio u zatvoru. I oni su bili paralizirani, čekali su da izađe i u trenutku kad je izašao brže, bolje su išli nešto napraviti i vidite kako je to napravljeno. Dakle, protuzakonito, van svih rokova i nas zanima zašto Ministarstvo financija šuti. Kažem Vinko Zulim jer slažem se s kolegom Jadrićem, smatramo da on još uvijek vodi općinu, a da je Ivo Sorić fikus u toj općini. Također, ovo nije prvi proračun koji je donesen takav kakav je i prošli proračuni su doneseni bez obrazloženja financijskog dijela, što smo također prijavili. Međutim, evo, nismo nikad dobili odgovor. I zbog toga smo danas bili prisiljeni, ja i Luka, napraviti put od skoro 1000 km iz općine Seget do Zagreba i nazad da bi ukazali na ovaj problem. Ovo je prvi ovakav korak. Imamo i drugi korak, imamo i treći korak, ali nadamo se da do njih neće doći. Znači, pozivamo ministarstvo da ne bude slijepo kao što sam ja ovaj moment bio ovdje, nego da počne raditi svoj posao. Zapravo tamo još uvijek kao produženom rukom Ivom Sorićem vlada notorni Zulim, znači načelnik u toj općini u kojoj već 30 godina nema nikakvog zakona, nema nikakve pravde, gdje je poznato da se trošilo na reprezentaciju pa i po 7.000 kuna na nekim ručkovima. Ovo je već sasvim dovoljan razlog da ministarstvo pošalje, dakle, svojeg povjerenika i da zapravo dođe kraj vladavini Vinka Zulima preko njegove produžene ruke Ive Sorića. Nedostavljanje proračuna.
kašnjenje znači s proračunom. Dostavljanje proračuna koji nema znači iznose u eurima, gdje ne piše prijedlog proračuna, već piše proračun, znači oni uopće ne računaju ni sa kakvom demokracijom da se tamo nešto treba izglasati, nego već računaju da je proračun izglasan, je sasvim dovoljan razlog da se taj čovjek tamo smijeni. To je osnova, ako toga nema, onda nemamo ni pravne države, onda nema ni prosperiteta, onda nema ni jednakih šansi za sve naše građane. Ovdje je slučaj da imamo jednog šerifa koji je trenutno bio u istražnom zatvoru, ali njegov fikus, kako je nazvan ovdje, zapravo provodi što je on godinama provodio. Dakle, bezakonje, nepoštivanje zakonskih propisa, jedna samovolja kojoj ne može se stati na kraj, a očito imaju zaštitu sa samoga vrha.